ali ne kućem ovako. Sad u zakonu kaže da pravo braka je muškarac i žena. Da je brak zakonom uređena zajednica muškarca i žene. Da. I sada ako ovi skobe partnerski života, oni su opet supružnici. Nisu. Ne, oni su životni partneri, oni nisu supružnici. Jer samo supružnici postoje u kontekstu braka. Ovaj vikend, to jest ovu nedelju, idemo na izbore. Na referendum na kojem ćemo odlučivati da li smo za to da u Ustav Republike Hrvatske se unese odredba da je jedino brak zajednica između muškarca i žene. Taj referendum je nacionalni referendum i mislim da bi trebali svi izaći i odlučiti se za ili protiv. Ok, i ako svi, da li sad svi ti punoljetni državljani Republike Hrvatske moraju izaći na izbore da referendum prođe? Ne moraju ako neće. Ok, znači je li mora izaći više od pola barem? Ja se nadam da moraju. Drugi puta izlazi na referendum. Prvi put na referendumu sam bila kada se odlučivalo o tome da li Hrvatska hoće ući u Europsku uniju. Ovo mi je drugi referendum. Razlika između referenduma i izbora su jako velika, jer na izborima odlučujemo o strankama ili o nekom političaru ili o predsjedniku Republike Hrvatske, a na izborima odlučujemo da li izravno o nekom pitanju što se tiče same Republike Hrvatske. Znači, građani odlučuju direktno o nekom pitanju. Jesi vidjela kad sam? Glasački listić. Aha. Si ti, Romana, vidjela kad sam? Jesam. Jesi. Ja prvi put vidim. Ti prvi put vidiš tako nešto. Ovakvi glasački listić, jesmo na izborima imali ovakve baš? Ne, drugčije. Aha, a kad smo ovakav listić popunjavali, jel se sjeća neko? Da. Si ti? Da li ste na prošlom referendumu mogli glasati za ulazak u Europsku uniju? Nisu. Jesmo. Aha, neki nisu, neki jesu. Za većinom samozastupnika je ovo prvi referendum na kojem će sudjelovati, jer do prošle godine sam osobe bez poslovne sposobnosti nisu imali pravo glasa. Krajem prošle godine su osobe s intelektualnim teškoćama dobili pravo glasa i upisani su u popis biračkih
registracije birača, tako da za većinu samozastupnika su ovo prvi izbori. I samozastupnici su jako sretni što mogu sudjelovati u tim odlukama, jer tako osjećaju se punopravni članovi društva i ti mogu jednako sa drugim ljudima odlučivati u kojem ćemo društvu živjeti i kako će nam to društvo biti. Pa sad kad govorimo o ovoj temi, dakle, zapitaj sebe, šta ti misliš? Da li onda i ti ljudi koji imaju drugačiji način života možda od načina kakvi mi imamo, da li oni isto trebaju imati sva prava? Da. Šta ti znaš? Ja mislim da imaju pravo na sve. Da. Da, i oni su ljudi, isto oni. Dobro. Da. I šta misliš, oni zaslužuju jednaki, da se prema njima ponaša jednako kao i prema svima ostalim? Pa normalno. To se tiče udruga zastupa da svi budemo jednaki u društvu. Kao što mi želimo da i osobe sa intelektualnim teškoćama budu jednaki u društvu, podržavamo i sve manjine koje se na isti takav način bore da budu ravnopravni članovi društva bez obzira koje su spolne orijentacije ili šta žele, šta hoće, šta osjećaju. Prikupila sam puno informacija, naravno da ću sudjelovati i da ću svoj glasom odlučiti na koju stranu ću se prikloniti. Tako da... Taj izbor bio težak za vas? Ba, za mene možda je, ali u biti na početku, kad nisam imala informacija u biti šta je to. Ali sad u biti je jako lako i mislim da je moja odluka konačna i da samo čeka nedjelju da izađe van.